Policijski službenici službe kriminalističke policije odjela kriminaliteta droga proveli su kriminalističko istraživanje nad 39-godišnjakinjom osumnjičenom za počinjenje kaznenog djela neovlaštena proizvodnja i promet drogama. U subotu 4. srpnja oko 2 sata u Vodicama policijski službenici policijske postaje Vodice su tijekom kontrole prometa zaustavili osobno vozilo daruvarskih registarskih oznaka kojim je upravljala 39-godišnjakinja. Tijekom postupanja 39-godišnjakinja je policijskim službenicima dragovoljno predala 19 PVC vrećica ispunjenih drogom kokain ukupne bruto težine 22,2 grama, nakon čega je uhićena i dovedena u službene prostorije policije na kriminalističko istraživanje. U sklopu kriminalističkog istraživanja na temelju naloga Županijskog suda u Šibeniku u subotu 4. srpnja u Vodicama obavljena je pretraga kuće u kojoj osumnjičena boravi, kojom prilikom je pronađen jedan smotuljak ispunjen marihuanom bruto težine 6 grama. Nakon dovršenog kriminalističkog istraživanja protiv osumnjičene podnesena je kaznena prijava nadležnom državnom odvjetništvu u Šibeniku.